A sada mi se u studiju pridružio Mirando Mrsić, bivši ministar rada i predsjednik stranke Demokrati. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Je li ovo ucjena ministra Marića ili ne? Pa jasno da je to pritisak na sindikate i pokušaj podjele među sindikatima. Ono što je ministar Marić zaboravio reći i nije rekao da baš situacija nije takva kao što je on to objasnio, jer po zakonu, ukoliko se ne do kraja godine ne utvrdi osnovica plaća za javne službe, vlada svojim aktom može odrediti osnovicu. Točno je da ova većina sindikata čini većinu, dakle obrazovni sindikati su većina, pa se ne može potpisati temeljni kolektivni ugovor, ali sasvim sigurno da je moguće da to vlada donese svojim aktom. Nastavit ćemo upravo razgovor o tome, idemo sada uživo poslušati ministricu Divjak. Vlada, odnosno vi kao članica vlade, ponuditi sada sindikatima? Pa mislim da treba pričekati sutra i konačne rezultate, pa ćemo onda dalje. Ono što smo mi danas radili i pripremali je scenarije za situacije kada imamo 15 dana, koliko nedostaje nastave, što ako je više. Znači u tom smislu smo razradili planove, pa ćemo o tome sutra, ali nećemo danas prije nego što dobijemo ovaj... A kakav je plan koji službeni rezultati budu ne? Jeste li razočarani ako i službeni rezultati budu ne? Da li to znači kao što 15 dana treba nadoknaditi? Da li to znači da su zimski i proljetni praznici će biti radni i da će se vjerojatno školska godina produžiti? Da li je to izvjesno? Da. Možete nam pojasniti, dakle, koje su opcije na stolu? Kako će biti sutra. Ali koje su sve opcije na stolu? To će biti sutra. Ali koliko će biti kraće ovi praznici? To će biti sutra. Znači da praznika nema, ministrica. Dakle, to znači da ćemo to sutra razraditi. Kad budu dakle, službeni rezultati, onda ćemo izaći van sa ovim scenarijima koje smo danas razrađivati, pa će vam svima biti dostupni. Ali kraće praznici i dulja kao što godina. Kao sam rekla, to će biti sutra i daćemo sve upute i sve scenarije sutra. Kako vi možete i sutra s novim uputama, scenarijima, kad sutra ne završava štrajk? On će se vjerojatno, ako je ova službena izjašnjavanje točno, on će se nastaviti idući tjedan. Kao što sam rekla, o tome ćemo nakon službenih rezultata. To je ono što je važno. Dakle, sad je situacija ozbiljna, teška je, znači nemamo nekakvih novih elemenata koje bismo mogli staviti na stol, osim plana kako ćemo se s tim zaostacima nositi, ali to ću dati nakon što budu konačni rezultati u tom dijelu. Može li vlada ići sa novom ponudom? To je pitanje za premijera. Radne subote. Kao što sam rekla, bit će sutra. Znači, hoće li scenarij ovisiti o rezultatima sutrašnjim? Naravno. Pa dobro, ali vi ste svaki puta pregovarali, ne vi, vas su isključili, ali vlada je pregovarala sa sindikatima i svaki put je rečeno ovo je zadnja ponuda, nema više i svaki put u sljedećoj fazi je se davalo više. Naravno, nikad se nisu dirili koeficijenti. Kako mi možemo uopće vjerovati bilo kome u vladi da im se u sljedeći put, ako sindikati to odbiju, neće ponuditi još više, a naravno opet neće dirati koeficijente? Ja nisam nikad rekla za bilo koju ponudu da je konačna, niti sam bila ovdje da branim poslušno nečiji stav, nego sam predlagala rješenja i radila sam na tome. Znači od mene niste čuli da je neka ponuda konačna, niti da bi trebalo sada tu završiti dijalog. Ja sam se uvijek zalagala za dijalog, dapače zbog toga ste me i dosta i vi i drugi prozivali. Dakle, ovo nije konačna ponuda. Može ne se nešto još ne znam, ja mislim da je dobro da pričekamo konačne rezultate i da nakon toga vrlo hladne glave i jasno vidimo koje su nam daljnje opcije. Ne treba preuranjeno odgovarati na takva pitanja. Trebali zabraniti u sudu, trebali sudski za školu. Trebali sudski zabraniti štrajk. To nije sada na stolu. Jeste hladne glave možda razmišljali zadnjih dva dana, jer ovo je kaos, ovo je nezapamćeni štrajk, da ipak odstupite, očito vi ste krenuli iz razgovora sa sindikatima o povećanjima, pa ste bili mirotvorac, pa ste sad se izuzeli svega toga. Dio ovoga je vaša odgovornost. Ja nisam dezerter. I onda kad je teško, ja sam tu i kad treba predlagati rješenja, ja sam tu od početka, na ovo sam upozoravala prije nekoliko mjeseci. A sada pogotovo kad me napadaju ovi veliki reformatori i junaci. I vaši kolege vladi. Ko su ti, ministar Aladrović? Ja sam rekla svi veliki reformatori i junaci, a pogotovo je razočaravajuće da je vama bolja danas pozicija u politici, kao imate bolji pedigre u politici ako uđete sa policijskim dosijevom ili ako uđete kao poslušnik bez stava i bez znanja, nego ako uđete s iskrenom namjerom i planom kako promijeniti stvari u hrvatskom školskom obrazovanju. Kako možete ostati u vladi na ovakav način? Ko je to s policijskim dosijevom? I kad će djeca ponovno u školu? Čuli smo, bila je ovo izjava ministrice Divjak. Vaš komentar?
Pa ministrica Divjak je već trebala odstupiti zbog političkog kredibiliteta. Kaže, ja nisam dezerter. Pa je napravila sve krivo u sustavu. Ovo je u stvari porast politike Plenkovića i to je posljedica njegovog ega i nerazumijevanja sustava. On je krenuo u pregovore sa obrazovnim sindikatima sa figom u žepu, jer je znao da mu oni trebaju za potpis TKU-a za podizanje da bude 6,12% veća osnovica i očito da je nije pregovarao u dobroj vjeri. I to mu se sada vraća i u ovom trenutku je Hrvatska taoc njegovog ega. Jer nešto treba riješiti. Ovo što sada pokušavaju rješavati na način da će probati zabraniti štrajk ili da će uvesti radnu obavezu, može biti iskra koja može zapaliti cijelo društvo i možemo imati ljude na ulicama. I mene je strah da Plenković toga ne vidi. Ovo je krah njegove politike i ako imalo odgovora za Hrvatsku, jer je Hrvatska u ovom trenutku taoc njega, ne sindikata, ne učitelja, ne građana, nego baš njega. I da sam ja na njegovom mjestu, ja bih prihvatio ponudu sindikata, riješio problem, to vlada može napraviti svojim aktom, ne treba nikakvi pregovori, ništa, to se može napraviti. Krenuo paralelno rješavati problem sustava i sjeo sam sindikatima. Da, ovo sam sada na kraju priznao da sam pogriješio, sam cijelo vrijeme radio ono što nisam trebao raditi. Idemo to napraviti, idemo srediti sustav, sustav nije jasan, nije transparentan, idemo napraviti zakon o plaćama u javnom sustavu, idemo sa sindikatima potpisati kolektivni ugovor koji ćemo definirati kada pregovaramo, što pregovaramo i gdje pregovaramo i ići u rješavanje sustava. I ujedno definirati... Pa to i govori cijelo vrijeme i ministar Marić, ali ne radi ništa po tom pitanju. Postoje načini pregovaranja i o čemu se pregovara, a ovo to nije, koeficijent nije nešto o čemu se pregovara. Ali oni cijelo vrijeme govore. Ivane, sad smo u situaciji da učitelji su jasno rekli ne. I oni ne odustaju od toga. I on to mora shvatiti da je okrenuo građane proti sebe. Treba li vratiti 6%? Njegove... Treba li odustati od 6% povećanja za sve, dati svima 4%, 3% i onda se zadovoljiti? Ali gotovo, on je dao 6% državnim službenicima i namještenicima. Dakle, ne može natrag od toga. On mora jasno reći građanima, pogriješio sam, priznati svoju grešku, vratiti se natrag na početak, riješiti problem sa obrazovnim sindikatima kroz koeficijente, jer to ljudi hoće. I to je sada što je rekao kolega Gotovac, iracionalno. Ali je tako i na njemu je, na Plenkoviću da to riješi. Nije to više problem na sindikatima i sindikalnih vođa, jer oni jednostavno više ne kontroliraju proces. Smatrate da sindikalni vođe više ne kontroliraju svoje? Ne. Oni u ovom trenutku bi možda intimno i bili zadovoljni sa ovom ponudom. Notabene, tu ponudu je trebala napraviti ministrica Divjak već prije 2 mjeseca, kada se znalo da se ide u reformu, da ljude treba nagraditi, s time mogla je kroz kolektivni ugovor to riješiti, ne bi ovoga ničega bilo. Premijer Plenković, umjesto da se ponašao bahato i nudio sindikatima nešto i misleći da će na taj način riješiti problem, što nije problem obrazovnih sindikata ili podizanje opće osnovice, oni nisu tražili, je dovelo do toga da je to on doveo sebe do poraza. Njegova politika je u ovom trenutku poražena i to su mu rekli nastavnici i učitelji. Ovo ne je ne Plenkoviću. I u ovom trenutku ja se jako bojim nemira, ja se jako bojim da neko ne potpali iskru. Vrlo je situacija ozbiljna i to ja se nadam da Plenković shvaća. I ako mu je do Hrvatske i ako je odgovoran političar, kao što je odgovoran u EU pa tamo pliva ko riba u vodi, bi trebao reći pogriješio sam, idemo dati ono što ljudi hoće, hoće povećanje koeficijenata, to će nas koštati toliko i toliko, ali se idemo dogovoriti da idemo riješiti sustav, pa ove godine smo riješili obrazovanje, sljedeće godine ćemo to riješiti sa zdravstvom, jer evo, liječnici mu se počinju buditi i dešava mu se ono što sam ja cijelo vrijeme mu prokušao preko medija sugerirati, da shvati da to je ozbiljno i da ovo nije stanje u kojem će on pokazati ko je tu veći gazda, on ili sindikati. Ministar Marić, koji provodi jednu poreznu politiku koja je loša za radnike i radnici bi to trebali vidjeti, je sada osoba koja je mogla sugerirati premijeru da promijeni svoj stav i da to riješi. Međutim, on također ide s jednim pritiskom na sindikate koji nije realan. Obzirom da su dogovorili sve stvari sa državnim službenicima,
ako se ne potpiše TKU, vlada može jednostranim aktom izjednačiti osnovice i tu ne bi trebalo biti problem. Napominjem, situacija je vrlo ozbiljna, samo mala iskra fali da ljudi ne izađu na ulice. Premijer Plenković na to pitanje danas odgovara da, ali roditelji su ekstremno ljuti, zovu nas, govore da su ljuti, da hoće da djeca ide u škole. On se nada da će se javnost okrenuti na njegovu stranu. Ali ono što isto je napravio da je javnost podijelio na popola. Jedni su za, jedni su protiv. Pa se sada i u javnosti ljudi počeju svađati oni koji su za, zašto su za, oni koji su protiv. Dakle, radi nešto što nije dobro za Hrvatsku. Hrvatska u ovom trenutku taoc njega, njegovog ega i rješenje je vrlo jednostavno. Pristanimo na ono što učitelji traže i hoće. Vidim da sad ima ideju da ide na sudsku zabranu štrajka. Prejudicira da je to... Još nije nitko iz vlade direktno ali rekao izjav... te riječi da, ali, da se ide na sudsku zabranu. Da je ovo štrajk substanci od koje se ne pregovara je nešto što isto tako prejudicira se da će to suci uvažiti, da će zabraniti štrajk. Međutim, po konvencijama Međunarodne organizacije rada i svim onima, nisam baš siguran da će suci donijeti odluku o zabrani. To ćemo vidjeti. Evo, profesor sa prava, koji je bio gost neposredno prije vas, također smatra da ovaj štrajk je nezakonit. A to kako gledate, to je to. Dakle, na to može biti i jedna i druga odluka. Ja sam vrlo jasan tu da će suci reći svoje, ali imamo dakle, i konvencije Međunarodne organizacije rada na koju se sindikati naslanjaju. Pitanje je kako će sud presuditi, ali i sama zabrana ili kretanje u zabranu štrajka ili nametanje radne obaveze za koju nema uporište u zakonu može biti ta iskra koja će izvesti ljude na ulice. I zanima me ko će narediti da policija ide na ljude. I mi u Hrvatskoj imamo nešto što nismo nikad vidjeli. I ja, evo, i sa... Mislite danas, da bi mogla toliko daleko ići? Ja razgovaram s ljudima. Ljudi su gnjevni, ljudi su nabrijani, vrlo su militantni ljudi u ovom trenutku jer vide da te stvari se ne događaju. Vidite kako se dakle, učitelji i nastavnici su ujedinili se potpuno i oni su sada vrlo jasno poručili premijeru stav. Hoćemo koeficijente. Ja opet ponavljam da u ovom trenutku jedini izlaz iz ove situacije je da se vlada svojom odlukom promijeni uredbu, da 6.11 što traže sindikati, i krene u rješavanje problema samih plaća u javnom sustavu. Mi, stranka Demokratije, više navrata pokušavala to ukazati premijeru. Mi smo poslali u saborsku proceduru zakon o plaćama u javnom sustavu koji je baš jedan korak ka rješavanju ovog problema, jer da je to vlada imala, ne bi se dešavalo ovo što se sada dešava. Drugi korak je sjesti sa sindikatima i s kolektivnim ugovorom riješiti pitanje o čemu se pregovara, kad se pregovara i ostalo, da. Ali to je na dugom štapu. U ovom trenutku treba riješiti ovu goruću situaciju. Da, ali spominjete, poslali ste zakon u proceduru, ali ovdje ono cijelo vrijeme što ističu iz vlade da bez obzira na sve zakone, sve propuse, sve neke navade kako se prije pregovaralo sa sindikatima, ovo je nešto potpuno novo i tu sad ide sila, bunt, iracionalno kako govori premijer, i ako se sada popusti tome nečemu što je potpuno neuobičajeno, onda će ga svi sutradan vući za rukav i liječnici i policajci i svi. A pa to je umješnost njega kao premijera da vrlo jasno predvidi da sa tim ljudima, dakle i liječnicima i policajcima i ostalima, sjedne za stol i ide rješavati problem plaća u javnom sektoru. Ono što je očito bila intencija pogasiti ovaj sada štrajk, to odgurnuti od sebe dok prođu parlamentarni izbori i onda na miru, ako budemo na vlasti, onda to rješavati. Ali situacija se promijenila. U ovom trenutku on mora goruće rješavati probleme javnog sustava. A opet napominjem, put je vrlo jednostavan i nešto što bi premijer koji je odgovoran za Hrvatsku trebao napraviti, pristati na zahtjeve sindikata i krenuti u rješavanje problema odmah. Nastavit ćemo razgovor, idemo sada uživo do Trga Svetog Marka poslušati izjavu ministra financija Zdravka Marića. Nervozan, nisam nervozan, dobro. Hvala.
Ova kratka izjava ministra Marića, vidjeli smo već danas je ranije u Saboru dao i iscrpniju izjavu. U ovoj kratkoj izjavi samo je napomenuo da nije nervozan. Vraćamo se razgovoru u studiju. Dakle, vidite li vi nervozu u članovima vlade? Nervoza je jako velika, jer i oni shvaćaju da ovo nije baš uobičajena situacija i da ovo nije dobro. Moramo, nažalost, opet prekinuti. Kratko idemo do Trga Svetog Marka gdje izjavu daje ministar zdravstva Milan Kujundžić. Za razumjeti je oni koji štrajkaju da traže bolje plaće, međutim treba razumjeti. Preispitati se je li štrajk jedini način tražiti bolje uvjete. Kako će kada? Nego sad, oni mogu jedino štrajkom tražiti svoja veća prava. Uvijek početkom godine to mogu raditi. Kad bi trebali napraviti to? Ne govorim i nisam zagovornik sindikalnih akcija, ali to je njihova agenda. Tako sindikati uvijek funkcioniraju. Da, ali moglo se uvjetno govoriti, vi ste u pravu kad kažete da je štrajk najmoćniji alat sindikata, međutim moglo se je teorijski sa intermitentnim sat vremena tjedno ili nešto tražiti svoja prava. Sad su ozbiljno ugrožena djeca godina, mislim da pomalo roditelji svi bivaju sada vrlo nezadovoljni time. Ali premijer, zabrana štrajka je odgovoran za ovo sve, odgađanjem primanja, razgovora, imaju kasne reakcije ima u odnosu na sindikate. Se vama čini da je onda je realna opcija zabrana štrajka? Ja mislim da sve opcije otvorene i da je sve demokratski. Kad govorimo o vašem resoru, liječnici od nedjelje prikupljaju potpise kad govorimo o prekovremenim satima. Hoćete li odgovoriti na pismo koje vam namjeravaju poslati u tom smjeru i što vi očekujete u svom resoru? Ja mislim da liječnici isto tako imaju pravo, kao što brojni liječnici traže i druge oblike. Treba se razgovarati. Sutra sam sa Hrvatskim liječnim sindikatom u Šubićevoj u zgradi zbora liječnika, pa ćemo se razgovarati. Već sad kažu primaće samo hitne slučajeve ako se ne budu isplaćivali prekovremeni. Može li se tome stati na kraj? Kako bi uopće izgledao zdravstveni sustav u takvim situacijama? To rade pojedinci koji rade, mogu dijeliti liječnike od pojedinaca u udrugama, pa ćemo vidjeti, treba se razgovarati. Mislite da to neće primiti šire objeme? Ja vjerujem da neće primiti šire objeme. Oni zazivaju da ih premijer primi, da ih se sluša. Primit će i premijer, mi rekao više puta da će ih primiti. Pa to traje već tjednima, taj zakon. Ne znam točno koliko traje, ali primit će ih sigurno. Će primiti, ne znam točno, mislim da je bilo spomena i ovaj tjedan čak. Pa da vam se ne dogodi isto kao sa sindikatima obrazovanja? Neće se dogoditi, neće se. Sigurni? Nema sigurnosti, bog ljudi. Evo, čuli smo ministra zdravstva, kaže neće se dogoditi to sa liječnicima što se dogodilo u obrazovnom sektoru. Najbolje da pitamo upravo ministra rada bivšeg koji je i sam liječnik, hoće li se dogoditi to s liječnicima? Hoće, dogodit će se, jer ministar Kujundžić nije napravio ništa u ove 4 godine da riješi taj problem. Taj problem se zna i s druge strane vidim da kolege liječnici predlažu da se donese zakon o plaćama liječnika, što će dovesti još do većeg kaosa u sustavu, u javnom sustavu. Prema tome, mislim da ministar Kujundžić ne bi trebao ovako olako shvaćati stvari. Kaže, to su neki samo tamo. Ja mislim da je tu isto tako stvar koja će se desiti na isti način. Tako se govorilo i o štrajku učitelja i rekli su a to će onako proći, mi ćemo to brzo srediti. Mislim da to olako shvaća i s druge strane liječnici imaju veliku snagu štrajka, dakle oni vrlo lako mogu zaustaviti cijeli život jer jednostavno je nešto što o čemu ovisimo svi. Liječnička skrb je izuzetno važna, prema tome oni imaju veliki štrajkaški potencijal i ministar Kujundžić umjesto ovakvih izjava bi trebao već neke stvari napraviti da riješi problem prekovremenih sati, da se naprave određene izmjene koje bi taj problem riješile. Ovako može doći do paralize sustava, a onda nakon toga i do štrajka, što opet ne bi vrijedilo i ne bi bilo dobro za vladu Plenkovića. Opet napominjem, on je taj koji može riješiti problem i ovdje se problem može riješiti vrlo jednostavno, ali ne represivnim mjerama, jer to će dovesti do toga da će ljudi izaći na ulicu. Samo da se onda vratimo malo na taj problem, što konkretno tu sad liječnici traže?
Problem je prekovremenih sati i zakona o radu koji kaže da možete imati maksimalno 48 radnih sati sa prekovremenima, da imate pravo na nakon rada u dežurstvu na odmor i bez tih privola liječnika da rade više nego što zakon dozvoljava, što se može po zakonu, definitivno onda sustav dolazi u probleme i jednostavno se ne može organizirati sama služba. Ministar Kujundžić nije napravio reformu sustava, jedan od koraka ka rješavanju toga je i reforma zdravstvenog sustava, nije to napravljeno i sada dolazi sve na naplatu u najnezgodnije vrijeme. Siguran sam da ćemo još o liječničkim problemima pričati u narednim tjednima. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama.